Nastala u prvoj polovici 20. stoljeća, stara zgrada radničkog doma u Borovu naselju tijekom Domovinskog rata pretrpjela je oštećenja te je bila zapuštena. Nakon rata, nažalost, je dva puta obnavljana bez da je privedena svrsi, sve do danas, kada je službeno predana na korištenje Vukovarskom veleučilištu Lavoslav Ružička. Još jedan je ujedno korak u svojevrsnoj revitalizaciji ovog vukovarskog naselja. Ovim projektom ne samo da dobivamo kvalitetniji bolji izgled, ne samo da dobivamo i bolje sadržaje u gradu, da postanemo konkurentniji, nego jednostavno ti indirektni efekti su mnogobrojni, što su najbolje osjetili i sami stanovnici gradske četvrti Borovo naselje po pitanju cijene nekretnina, cijene najma stambenog prostora. Vjerujem, vrlo brzo i sudeći po neposrednom okruženju i poduzetnici tu osjećaju svoje prigode i polako se guraju u ovaj prostor. Što se pak tiče samog veleučilišta, preseljenje u novu zgradu i za njih je veliki korak naprijed. Među ostalim, dodatno se podiže studentski standard, a omogućit će i nove studijske programe. Nova zgrada nudi dakle nešto što je najmodernije danas u svijetu visokog obrazovanja. Dakle, tu su prije svega dva nova laboratorija koja će nam omogućiti i dakle pokretanje novih studijskih programa, ali i našim trenutnim nastavnicima, jer smo evo konkretno nastavu iz fizike imali u Osijeku jer nismo imali takav laboratorij. Prostor u novoj zgradi veleučilišta pronašao je i centar za cjeloživotno učenje kao i centar za razvoj karijera, a ona je opremljena čak i novom modernom dvoranom za fitness. Tu je i kongresna dvorana, knjižnica, kabineti te najmodernija oprema. Tu su prije svega i oprema koja je ugrađena, zdravstveni simulacijski centar, nešto novo na našem veleučilištu, gdje ćemo upravo još podići kvalitetu našeg studija fizioterapije, a vjerujemo i budućnosti što planiramo sa našim partnerom tehničkim zdravstvenim veleučilištem u Zagrebu pokrenuti i studij sestrinstva, naravno u suradnji sa našom memorijalnom bolnicom dr. Juraj Njavro. Prenamjena zgrade radničkog doma te njeno opremanje kapitalni je projekt ukupne vrijednosti gotovo 10 milijuna eura. 8,8 milijuna utrošeno je na rekonstrukciju zgrade, od čega je 5,4 milijuna osigurano iz fondova EU, 2,3 milijuna iz Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara, a 1,1 milijun iz proračuna grada. Za opremanje pak utrošeno je dodatnih 813 tisuća eura iz sredstava fonda i gradskog proračuna. Jako puno novca, dakle, od doslovno svega što vidite, osim samih elemenata nosive konstrukcije, dakle, ovi stupovi i pregradni zidovi, to je otprilike ono što je u originalu, u jednom ili najvećem dijelu, sve drugo je zapravo nova priča, stoga ovoliki iznos i da ljudima i približimo, dakle, nešto više od, govorimo o iznosu nešto većem od 70 milijuna kuna. Preseljenje veleučilišta u novu zgradu već je počela, očekuje se kako bi se prva predavanja tamo mogla početi održavati već za tjedan ili dva. Kako se danas moglo čuti, u skorijoj budućnosti, u narednih 3 do 5 godina, planira se i realizacija projekta uređenja pripadajućeg studentskog doma, čime bi se standard, ali i privlačnost Vukovarskog veleučilišta za studente iz drugih dijelova Hrvatske pa i Europe podigla na još višu razinu.